Ništa se ne brini, ja ću razgovarati sa njim. Sine? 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 Tvoja majka i ja smo zaključili da više ne obavljaš svoje kućanske poslove. Izgubio sam tvojeg mlađeg brata. Šta? Sada si sve stariji i stariji, a to snosi i određene odgovornosti. Izgubio sam tvojeg mlađeg brata, trebalo je danas ja da ga čuvam. Uopšte ne znam gdje. Da, razumijem. Šta imaš za mene? Obavljat ću tvoje kućanske poslove cijelu sedmicu. Dobro, obavljat ću i dvije sedmice. Okej. Ajmo provjeriti sve korake. Gdje je bio s tobom zadnji put kad si ga vidio? Nemam pojma. Sjedio sam na krevetu i čitao sam knjigu. Odlično. A onda? A onda je tvoj brat rekao da se želi igrati skrivača. Pa prije koliko je počeo sa igrom, sigurno nije mogao otići toliko daleko. Ne. Ne može biti više od... 5 sati. Pa ti si tu. Tata, našao si me. Pa nisi se baš morao sakriti kod komšije na tavan. Da, to je bila odlična ideja. Priznaj da sam ja kralj ove igre. Da, jedva sam te našao. Ti si stvarno pobjednik ove igre. A sad mi daj ruku da idemo kući i nećemo ništa ovome reći mami. Hoćemo se igrati opet sutra.